Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Privucite sreću u svoj dom i novčanik. Autor Rajif Esmerović. Koliko je bitno da smo sretni, to jest da nas prati pozitivna energija, toliko je važno da tu istu energiju imamo i u svom domu. Na kraju, naša kuća ili stan je mjesto gdje se najviše zadržavamo, naročito noću, kada je uticaj sila zla naglašeniji i jači nego tokom dana. Nemamo li sreće i mira u svom domu, nećemo sigurno imati niti bilo gdje drugo. Sve oko nas je energija, čak i mi sami. Možda to niste znali, ali ljudska tijela su ništa drugo nego čvrsto zbijena energija koja se nakon smrti raspadne i nestane, a isti slučaj je i sa stambenim prostorom. Naime, svaki prostor za življenje ili poslovanje sagrađen je tako da imamo oblik kocke koja sama po sebi kao geometrijski simbol akumulira energiju u prostoru te stoga ona ostaje da doslovno živi u svojim stanovima. Ja, naravno, stalno utičem na naše biopolje. Isto tako, pod pojmom negativna energija ne misli se samo na crnu magiju, pošto zlo ima mnogo lica, pa nikada ne možemo biti potpuno sigurni odakle je došlo ono što nas trenutno muči i blokira. Ponekad se energija životnog prostora blokira zbog nečijih urokljivih očiju, vampirizma. Ako smo učinili nešto što nije preporučljivo, poput pozemljivanja soli komši, iznošenja smeća u sumrak ili pak prljavih dijelova stana ili kuće koja odavno nije očišćena. Osim navedenog, postoji još na desetine mogućih uzroka ustajale energije koja vremenom poprima sve veći negativni naboj i opipljivije utiče na ponašanje ukućana, njihovo zdravlje i sreću. Neću pogriješiti ako kažem da su ljudi na istoku mnogo bolje od nas zapadnjaka upoznati sa potrebom da se svoj dom često čisti na razne načine i tako obnavlja i osvježava energija, čuvajući pritom porodični mir, zdravlje i prosperitet. Većina nas se danas izvlači sa izgovorom kako za porodične probleme možemo okriviti moderni način života, ubrzanost i mnogo sličnih praznih izgovora. No jedino je istina da nemamo taj duhovni dodir ni sa samim sobom, a kamoli svojim domom. U potrazi za ovom fascinantnom praksom ne moramo ići daleko. Naime, u Turskoj se još i danas praktikuje obred salivanja straha iznad kućnog praga kako bi se na taj način iz doma i porodice protjerala svaka negativnost. Ondašnji ljudi su donedavno imali profilaktički običaj da konjsku potkovicu zakucaju iza vrata, pazeći da bude čvrsto zakovana kako ne bi pala na pod prilikom otvaranja i zatvaranja vrata. To se smatralo jakim amuletom protiv zla, a za privlačenje blagostanja. Naravno, postoje i drugi, mnogo jednostavniji recepti s kojima možemo izbaciti niske vibracije iz kuće i tako učiniti svoj dom mirnim i ugodnim mjestom za život, ali i pravo malom oazom sreće. Ovo su neki od njih. Svaki put kada se skuha riža, nikada je nemojte ostaviti u sudoperu, nego uvijek u neku posudu. Naime, ukoliko tu vodu od kuhane riže prolijete u svoje dvorište, odnosno pred kuću, privući ćete sreću u nju. U namjeri da privučete i zadržite sreću u svom domu, morate izdubiti rupu u crvenoj jabuci, staviti u nju 7 klinčića, a potom jabuku smjestiti u teglu s medom, koju ćete dobro zatvoriti poklopcem i ostaviti na neko tajno mjesto u kući. I to je sve.
Na Kubi, u namjeri da se privuče sreća u familiji, cimet se prokuha u vodi, ostavi da se ohladi, a zatim se u tu tekućinu dodaje led. Vodom od cimeta poprska se kuća, a ukućani se skinu i poprskaju vodu po sebi. Dobra sreća zadržava se u kući i na sljedeći način. Svakog petka ulijte u čašu bistru vodu i ostavite je negdje u prostoru na podu. Čaša sa vodom ostaje do narednog petka kada se mora izliti i zamijeniti novom. To se radi zbog toga što čaša umeđu vremenu upije u sebe negativnu energiju, osiguravajući tako da u vašem domu postoji samo ona pozitivna. Svoj životni prostor također možete poprskati vodom i tako iz njega protjerati negativne vibracije i energiju. Uzmite bijelu plastičnu čašu, nalijte u nju vodu i ukapajte 5 kapi bilo kojeg parfema. Onda iznad vode učinite znak krsta i startajući iz kuhinje poprskajte njom sve ostale prostorije, završavajući na ulaznim vratima. Dok prskate, morate stalno ponavljati sljedeću egzorcističku molitvu. Silama Boga Oca, Boga Sina i Boga Svetoga Duha uklanjam svako zlo i sve duhove koji postoje u ovoj kući. Progonim ih na valove Svetog mora. Umnožite novac i sreću. Kako biste poboljšali svoju financijsku situaciju, izvedite ovaj ritual iz brazilske magije. U noći punog mjeseca idite na plažu noseći sa sobom novčanicu bilo koje vrijednosti. Namočite tu novčanicu u 7 valova mora i sa svakim valom izgovorite sljedeće riječi. Jemanža, umnoži moj novac, kao što se ribe u moru množe. Potom izmoli Oče naš i Zdravo Marija, te je na kraju potrebno kazati Hvala ti Jemanža, prelijepa boginjo mora. Ponavljajte ovaj ritual svake prve noći punog mjeseca. Da budete uspješni u svom poslu, prve nedjelje u kalendarskom mjesecu idite u bilo koju crkvu i zapalite svijeću za duše koje pomažu i još jednu za napredne duše, zamolivši da vam otvore puteve i pomognu da postignete uspjeh u bilo kojem poslu kojim se bavite. Čim dobijete ono što ste tražili, platite da se služi misa u slavu duša. Neprekidni prosperitet i zarada. Da bi vaš posao uvijek prosperirao, uzmite 3 bijele plastične vrećice i idite na plažu. Kad tamo stignete, napunite vrećice pijeskom. Zadnjeg petka u mjesecu uzmite jednu od ovih vrećica i prosipajte pijesak iz nje u 4 ugla svog poslovnog prostora, radnje ili kompanije. Sutradan taj pijesak pometite i uklonite. Ponovite ovaj ritual još 2 petka kako biste iskoristili pijesak iz preostalih vrećica i znajte da sa svojim poslom nikad nećete imati problema. Autor teksta Rajf Esmerović. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic.